Kada Moskva poručuje da će Kosovo biti rešeno u novim geopolitičkim okolnostima, šta to znači? Kada Kurti delima poručuje a da odložimo normalizaciju, hajde da pitamo šta to znači. Kada se opozicija, eno tvoj izraz, sprda sa smanjenjem cena parizera, šta to znači? Smeju se, namjerno si mi to uvalio. Kada jedni kažu hoćemo izbore, a drugi kažu i mi također, a šta to znači? Treća Amfilohijeva vlada koja se sprema u Crnoj Gori bit će bez proputinove stranke. Šta bi to trebalo da znači? Advokat Milan Parivodić i politički filozof Dragoljub Kojčić su naši gosti u analizi štampe i aktuelnih događaja. Dobrodošli, izvolite. Samo polako. Poštovanje, gospodine Parivodić, izvolite. Ima mnogo toga šta to znači. Gospodine Kojčiću, ili možete? Pošto sam lomio nogu pre godinu dana, mogu nekako. Pažljivo onda. Izvolite, izvolite, imate kaficu, slobodno, voda čeka. Gospodine Parivodiću, odavno nam niste bili. Tako je, tako je. Šta je razlog? Izbegavao je. Izbegavao sam, nisam želeo posle onih tragedija. Ne, uopšte nisam bio na televiziji. Ovo je prvi put da sam došao na televiziju posle 3. maja, koji je katastrofa bila. Ja sam smatrao da treba da ćutim. Smatrao sam da treba da ćutim, da nije vreme za komentarisanje, tupljenje, nego da svi treba da sednemo i da duboko promislimo šta nam se desilo, zašto nam se desilo i šta treba da uradimo da ne nastavljaju takve stvari da nam se dešavaju. Upravo ste i o tome i dalje mislimo. Da, i dalje treba da mislimo o tome i dugo treba da mislimo o tome. Sad ste nam, kako da kažem, ubacili temu. Jeste, ali ajde da vidimo. Jeste vi zadovoljni sa onim kako smo iz toga izašli? Interesantno je da ja ponekad konsultujem čerku oko tih nekih glavnih društvenih fenomena. Ona je u tim godinama koje bi trebalo budu reprezentativne za tumačenje trenutka i epohe vremena. A inače, jako dobro poznaje prosto tu temu serijskih masovnih ubica, prosto zato što je to fenomen našeg doba. Ona je ovako interesantno rekla, baš malo pre kad je Milan krenuo, setio sam se to, kaže, mi smo do sada, moglo bi se reći, kao društvo imali neku vrstu čistote, nevinosti. Mi smo sad izgubili nevinost. Sa tim, dakle, do sada sve se to događalo, Čikatilo je bio u Ukrajini, u Rusiji su opet bili neki manijaci, u Francuskoj, u Britaniji, već od Jacka Trboseka, u Sjedinjenim državama, Unabomber, na primjer, koga su 30 godina, ili stalker, onaj koga su jurili. Mi smo nekako bili distancirani od toga i moglo bi se reći zaista da smo imali tu vrstu čistote. Međutim, sada, nažalost, pripadamo i mi klubu onih naroda ili onih društava. Ovo što Milan kaže. Ali se sećate kod, čini mi se, male Ivanče ili tu negde onoga, do 9 ljudi je čovek. Ali druga priča. To je bilo pre godinu ili dve, ja mislim. Ima malo. Izvinite. Možda 17. tako nešto. Dobro, ali smo počeli sa baš... To je isto masovno... Jeste, ali je druge vrste. Čovek ispao iz vinkla, kako se to u žargonski kaže. Jeste, ubio neke rođake i tako. To je bilo nešto drugo, ali ovo se baš radi o ovome slučaju kojim spadamo, kažem, nažalost, u taj negativni klub zemalja i društava koje imaju... A evo vidite da se danas... Crna rubrika prodaje novine. Evo, pogledajte ovo. I to je na naslovnoj strani i to najbolje se čita, jer narod odmah vidi to na kiosku i kupi. Ali dobro, hoćemo mi ostaviću da se vratimo našim temama. Ja mislim da takve novine jako su doprinele toj užasnoj nesreći. Takve novine, senzacionalističke, sa ledi se krv u žirama, strava, jeza i tako dalje, to dovodi narod do izbezumljenja. Izvinjam se, ja pišem kolumnu za politiku i znam kako stoji situacija tamo. Zaista, znači, list koji je u najboljem smislu reči konzervativan. Ne kažem da je arhaičan, nego je konzervativan, ima svoj stil prepoznatljiv u svetskim razmerama, ali on, da bi se više prodavao, ne može sad izbacuje na naslovne strane šta se dogodilo u tim nekim, kako se zove te... parovi, zadruge, šta ja znam. Dakle, reality, tako je. I ne može da povlađuje, da tako kažem, niskom standardu ukusa da bi se bolje prodavao. Ali onda se, prosto rečeno, tiraž smanjuje. Znači, ostaju samo oni dosledno, da kažem, seriozni ljudi, društveno odgovorni, malo deluje kao fraza, ali jeste tako. I teško je uspostaviti ponovo kriterijum, ali to se dešava svuda u svetu. Ne samo to, nego pa i televizijske stanice. Evo, vi ste jedni od poslednjih bastiona ozbiljnosti, je li tako, gospodo? Hvala. Hvala. Da, to ide sa sredom kosom, tako bi trebalo da bude. Imamo seriju pitanja sa šta to znači. Samo još nešto da... Jel ti se sviđa? Ajde. Naprimjer, na Novom Zelandu, kad je onaj tamo izvršio... U Christchurchu, da. Tamo se zabranjeno, nije zabranjeno, nego društveni konsenzus, njegovo ime se ne pominje. Ubice. Nepomen, da. Pa to je i apel i kod nas. Znači, kod nas faktički više se pisalo... Svaki dan su pokazivali njegovu sliku. Više se pisalo ubici nego o žrtvama, što je apsolutno skandalozno. Došlo je dotle da su roditelji seli i pisali, molim vas, prestani. Ja to ne mogu uopšte da pojmem. Taj stepen besprizornosti. Uopšte je ideja... Kad ste posljednji put čuli reč besprizoran? Kad ste posljednji put čuli reč besprizoran? Ona je izašla iz opticaja. Razmislite zašto. Da. Dobro, rekoh ja imamo čitav... Moskva nam je poručila pre neki dan, ambasador je rekao... Ali postavi uvek isto, molim te. Da. Kosovo će se rešiti u novim geopolitičkim okolnostima. Šta to znači? Šta to znači? Šta je on teo da nam kaže? Pa on je valjda hteo da kaže da će Rusija da pobedi u ratu, da će NATO verovatno da se povuče na granice Nemačke i da će onda sve biti vraćen Božji poredak kako on i Putin to zamišljaju. To je valjda on hteo da kaže. A onda se probudio, valjda upiškio se posle toga. I tako. Je li to hteo da nam kaže ambasador? Ja naravno ne znam šta je on hteo da kaže i kakav je njegov backup, šta stoji iza toga, ali postoje, ja govorim samo o logičkim pretpostavkama, postoje dve mogućnosti. Znači da se restaurira odnos snaga na osnovu moći, sile, koga da pobedi. Znači mogu jedni, mogu i drugi. I to je apsolutno neizvjesno. Mislim da ne budemo naivni. Mislim, meni nekad malo ide na nerve to kad ljudi navijaju. Jedan navija za leve, drugi za desne. Dobro, ajmo ovako. Ali je druga stvar ovakva. Nešto čemu sam ja, ali samo na osnovu intuicije, skloni da razmišljam da će nama biti potreban novi Potsdam, nova Jalta, dakle da ako će čovečanstvo da opstane u miru, što opet zavisi od nekih unutrašnjih okolnosti, recimo od američkih izbora, zavisi da će doći republikanci ili će nastaviti ova Bidenova politička strategija. Međutim, ako dođe znači do nekog novog rasporeda u svetu, ono će morati da bude kanonizovano u obliku jednog novog međunarodnog pravnog poredka. Pa ste, ne govorimo o političkom poredku, govorimo o međunarodni pravni poredak, jer inače čovečanstvo ne može da opstane. Da li to može takođe, pretpostavka, da liči na 46. godinu i na povelju Ujedinjenih nacija, neka vrsta, da kažem, njene replike, ili će to biti nešto, što kažu, sasvim novo iz jajeta, što je takođe moguće, ali dopustite, to ću da napišem za kolumnu, za politiku, ali prvo ću vama dvojici da donesem. Hvala vam. A dobro, ajmo samo malo da se zadržimo tome. Kažete, može pobede jedni i pobede ili drugi. Rusija ili Putin ili Zapad. Ajde, ako pobedi Putin, šta će to značiti? Pa ćemo to vas pitati. To si već postavio pitanje kroz Moskvu. Šta ako Kurti kaže da treba odložiti... Pusti sa Kurtija. Odakle ti Kurti na pamet? Evo ti ga drugo pitanje. Pričamo o novom svetskom poredku. A dobro, izvini. Novi svetski poredak. Ja rekao, hoćeš pitaš za Moskvu. Pobedili Rusija... Ili izgubili Rusija, pobedili Zapad. Sve pitanje je šta znači pobeda. Pitanje je šta znači pobeda. Na kraju Drugog svjetskog rata pobeda je bila ulazak u Berlin. Sada bi pobeda bila u stvari fiksiranje tih oblasti, Donjecka, Zaporožja, već kako se zovu te južno-ukrajinske oblasti, jeste fiksiranje i međunarodno priznanje ruskog suvereniteta na tim oblastima. Ja mislim da bi to bio, recimo, maksimalni uspjeh koji Rusija u ovom momentu može da postigne. To nema nikakav uticaj u suštini na nas, jer i dalje granica, a opet kada bi se to desilo da Rusija zaista međunarodno potvrdi svoj suverenitet na tim južnim oblastima, kako ih zovu u Ukrajini, to bi onda sigurno za kontraefekat imalo ulazak ostatka Ukrajine u NATO. Tako da opet bi došlo do proširenja NATO u odnosu na sadašnju situaciju, a već je proširena Finska, Švedska i tako dalje. U tom smislu je zapadni blok konsolidovao se u odnosu na situaciju pre početka rata, čak i za slučaj da Rusija ostvari maksimalni uspeh. Dobro. A ako Rusija ne ostvari maksimalni, dođe do unutrašnjih previranja, ode rublja na 170, Putin proba mobilizaciju, dođe do pobune, ove neruske oblasti traže nezavisnost i tako dalje, i to je mogući scenario. Šta to znači onda za nas? Ako posmatramo na nivou sadašnjeg odnosa snaga, ali i autoriteta i prava, dakle, tu postoji neka vrsta ravnoteže. Mislim, nijedni ni drugi nisu pobednici ni u smislu autoriteta, a ni u smislu snaga. Da su pobednici u smislu snaga, već bi pobedili ni jedni ni drugi. Dakle, pošto mi samo razgovaramo u zoni hipoteza, moja pretpostavka je da će radikalno da se promene epohalne okolnosti i da će jedna i druga strana, čak i da pobedi jedna, recimo da pobede Rusiju, oni će morati da se reformišu iznutra i da počnu da deluju autoritetom. Oni to već pokušavaju, da kažem, preko ovih zemalja koji insistiraju na autonomizmu, BRICS uglavnom, ali ne samo oni. Također, Sjedinjene Američke Države, vidite, kod njih postoji jedna ozbiljna aksiološka vrednostna polarizacija unutar društva i za Sjedinjene Američke Države i po mome mišljenju, ali očigledno i po mišljenju jednog značajnog dela građana, bilo najbolje da se vrate autoritetu kao izvoru suprematije ili barem prisustva kao takvog u svetskim odnosima. Ali mada se tamo dešava nešto što recimo nije simpatično. Pogledajte ovako, imamo sudske procese protiv Trumpa, ali od pre 4-5 dana imate sudski proces protiv Rasela Brenda. To je britanski državljanin, za one koji to ne znaju dovoljno. Bio čak i stand-up komičar, ali jednostavno čovjek koji je počeo da predstavlja neku vrstu glasa građanstva i savesti Sjedinjenih Američkih Država. Prešao u Ameriku i jednostavno pokušava da objektivno definiše odnose između republikanaca i demokrata. Iako i u okviru republikanaca imaš dve struje. Imaš Lindsey Grahama, na primjer, koji priča jednu oštru priču, ratobornu, militantnu, jastrebovsku, a imaš onu Marjorie Taylor Greene koji priča sasvim drugačiju. Također imaš, na primjer, Roberta Kennedy. Izvini, ne, važno je, Roberta Kennedy-a imaš koji priča jednu priču iza koju bih ja mogao da stanem kao kandidat za predsjednika demokratske stranke, a imaš ove Bidenove. Znaš šta se dešava sa Raselom Brendom? Sad su iskopali, on je otvorno rekao, pazite, ja sam bio čovek undergrounda pre 30 godina, malo bio i sa narkomanima, malo s ovima, na kraju kreva u Sjedinjenim Američkim Državama, ako to nije. I šta sad? Sad su iskopali neke dve, tri ženske, ko kaže, on me silovao pre 35 godina. Razumeš šta je gušenje? Pazi, gušenje, kako bih rekao, prava na slobodnu reč. Sad, po mom mišljenju, Rusija će morati da se reformiše u tom smislu da bude još demokratskija nego što jeste. Ali ako Rusija izgubi, ali ako Zapad pobedi i Rusija se raspadne, šta to znači za nas? To sam vas pitao. Pa vidi ovako, mi sada, Bogu hvala, igramo jedno odlično pitanje, u stvari to je pitanje svih pitanja, da budem iskren, evo ja. Ponekad sam dobio i poneki kompliment od tebe, evo sad ja da ti radim. Ovo je stvarno pitanje svih pitanja. Dakle, ovako, mi stalno govorimo vojna neutralnost, ali moramo napraviti jednu semantičku razliku. Jedna stvar je neutralnost, što znači da smo podjednako udaljeni od jednog i od drugog. Evo, na primjer, ja bi ovdje neutralan, podjednako u odnosu na Milana, podjednako na Zorana, na Milorada, ali postoji nešto drugo, semantička razlika, politička samostalnost, a to znači da ja mogu prema svojim interesima, svojim viđenjima, nahođenjima da biram, pa mi je u nekom trenutku vrlo interesantno i simpatično i odgovara mom mentalnom sklopu, što kaže Milorad, posle Milan, posle ti. Srbija u ovome trenutku optira tu vrstu samostalnosti gde na osnovu svojih interesa, mnogi od tih interesa su ukotljeni, utemeljeni u projekcijama budućnosti, kao što ti kažeš, treba voditi računa. Ne samo da pobedi Amerika ili Rusija, nego ko će u Americi da pobedi također. Dobro, na to ne možemo da utičemo. Mi ne možemo da utičemo, ali možemo da vodimo jednu takvu vrstu politike da se pokaže da smo mi ozbiljniji politički faktor na Balkanu, na Zapadnom Balkanu, u Evropi na kraju krajeva, nego Kurti. Baš, sad ću da povežem to što si rekao. Politička samostalnost, to znači vodiš politiku koja je u tvom interesu. to? Je li Kurti vodi politiku koja je u interesu njega, njegove TZV države, je li on politički samostalan, je li se on izborio za nezavisnu politiku, je li odoleva pritiscima i sa zapada i sa istoka, ali pre svega sa zapada. Zorane, što kaže Dragoljub, to je dobro pitanje i dobro paralela. Ja mislim da Kurti je, kažu, levičar, je li tako? On je bio neki ultramarksista, hodžista i tako dalje. Znači, on verovatno da ima neki interni otpor prema zapadu. Emotivni, pretpostavljam. Drugo, i taj hodža je... Emotivno-politički, misliš? Pa da, emotivno-politički. Tako, ideološki, upravo tako. Hodža je pretvorio Albaniju u evropsku katastrofu. A on je verovatno jako voleo tog hodžu, a odraso je pored Tita koji je isto tako vodio takozvanu neutralnu, nesvrstavnu politiku. Tako da ja mislim da on inspiracije vuče od hodže, antizapadnog tog staljinizma i titoizma, a u suštini on radi protiv interesa Albanaca i prvi put na ruku, u stvari, Srbiji. Prvi put na ruku Srbiji, jer je ovo prvi put posle celoga tog otimanja Kosova i tako dalje, da je zapad, da kažemo, 60% na našoj strani, a 40% ili u nekoj takvoj... To se prvi put desilo. Da je on bad guy. Da, i to je njegov ogroman doprinos srpskom nacionalnom interesu. Je li on vodi nezavisnu politiku ili ćeš i ti da kažeš, ma on je samo marioneta, on radi što drugi pričaju? Ne, ali pre svega kad sam već raspoložen da delim komplimente, još Miloradu nisam dao, ali dođe se i ona red. Ovo je genijalno što je Milan rekao. U stvari, prvi put sam počeo iz tog ugla da posmatram fenomen koji se zove Kurti. Ja sam ga posmatrao iz jedne druge vizure, znači kao eksponenta jednog dugotrajnog raspoloženja koje čak i nema veze sa politikom. To je neka vrsta etničkog egoizma Albanaca u tom delu, ne su svi, naravno, odmah da kažemo. Dobro da on ima i posebnu istoriju, je li bio u zatvoru i tako. A on ima svoju istoriju, ali pazi, imaš tu i Prizrensku ligu i on se sad naslanja samo na jedno raspoloženje. Mislim da on nema nikakvu politiku. Sada. Znači, on nema nikakvu politiku. Pazi, politika je sofisticirana, razgranata stvar. Moraš da razumeš i privredu i kulturne okolnosti. Moraš da razumeš i istoriju. Kako nema politiku, oni kažu, formiraju zajednicu srpske okna, to je tvoja obaveza, on kaže neću. Da, ali pazi, to je ne. Politika je kad si za nešto i konstruišeš nešto, kad gradiš nešto, a da se ukopaš samo i da kažeš neću to, to više nije politika. To je jedna, da kažem, jedno manijakalno ponašanje koje se odnosi samo na njegovo izborno telo. A njegovo izborno telo nije ni mnogo obrazovano, ni mnogo kulturno, ono je upravo to što sam malo pre rekao, monomanijakalno, i samo ima jedan jedini cilj. Pazi, je li on pokazao inače da hoće da razvije, recimo, sistem obrazovanja u Albaniji? Nije. Sistem zdravstva? Nije. Da priđe otvoreno Balkanu, ako ništa zbog ekonomskih benefita. Da li je pokazao da hoće da izgradi kilometar? Ništa nije. Ali hoće da etnički očisti Kosovo, zaokruži tu umišljenu samostalnost, a podneće, na primjer, onoga Svečlinog, kako se zove, savjetnika, nije ni bitno kako se zove, koji čak kaže postoji metak za svakog Srbina. Pa je to politika? Pa to nije politika, čovječe, to je antipolitika. Ali kako on, kažu da mu raste rejting, a mi znamo da kosovski Albanci svakako nisu staljinisti, proživjeli su to titoizmu, koji je bio ipak prozapadni komunisti. Tito je bio prozapadni komunista. Dva, Tito je bio pro sebe komunista. I to je točno. Pro sebe, da. Ali ipak je bio prozapadni. Pa objektivno. Champagne socialist se to zove. Dobro, a ostavimo Tita sada. Imaju spomenik Clintonu. Da, sve. Zapad im je doneo nezavisnost. Kako može onda... Ja ne znam detaljno, ali on je njima neku žicu našao, očigledno. I on očigledno ima tu neku bazu koja njega drži. Neki diskurs je on tu nametnuo koji njima nešto godi. Da oni kao neke odluke mogu da donesu i tako dalje. Uvek kada malim narodima priču da su suvereni, to znači dve stvari. Da ih varaš prvo. Znači, mali narodi ne mogu biti suvereni. To je zabluda. I drugo, verovatno radiš to u svom interesu da bi perpetuirao svoju vlast, jer njima je milo da ti vodiš kao neku suverenu politiku, a i ti oni glasuju za tebe, a ti nastavlja svoju vlast i guslaš svoje. Ali svi ga kritikuju, ovi koji ga navodno kritikuju, Amerikanci, Evropska unija, što reče gospodin Parivodić, sad su 60% na našoj strani, Kurti radi šta hoće. To ispada ono, znaš šta, mi ćemo tebe, ti radi svoj posao, mi ćemo se malo praviti ludi i tako dalje i tako dalje. Kad će Amerikanci i Evropska unija konačno da prestanu tolerisanje takvog Kurtijevog ponašanja? Da, ušli smo stvarno... Jer narod se to pita, pa ste onaj najobičniji srpski domaćin, šta će kaže? Ma pusti ga, kaže, dokle više. Dokle više. Dokle više da nam ubije decu, dokle više da izbacuje kosovsku policiju na granice, uprkos izjavi Stoltenberga da mora da sluša, on stvarno nikog ne sluša. Znači, mi moramo da uđemo u genezu toga kako su uopšte kosovski Albanci postali faktor u svetu i kako su toliko postali bitni Americi, iako kulturološki, civilizacijski Srbiji trebalo bi istorijski da budu mnogo bliži. Znači, 2 svetska rata, mi smo saveznici, naši ljudi od onoga Šagića, osnovno Teksas čovjek pre 250 godina, jedan od prvih masona, što je tad bila, da kažem, zaista ovako ubedljiva i duboko poštovana društvena funkcija, naravno preko Tesle, Pupina, Čalca, Simića i tako dalje. Dakle, mi smo prisutni u SAD-u. Također, kod nas je bilo... Ček. Malo si, izvini, kad kažeš kako su oni postali... Pa to sam vam teo da kažem. Pa zato su prikide čoveka. Ali zar nije to da su oni postali miljenici Zapada zato što smo mi vodili politiku u korist Moskve? Pošli sada Srbe, pričaju o Miloševiću. Ne, pa delimično, pazi, samo delimično tako, ali sa druge strane Srbe su... Da, ali su Srbe bili proamerički raspoloženi. Sjećate, ja sam... Do Miloševića. Barem nas troje možda... Ali do Miloševića. Ma da, ali vidi ovako, Srbi su bili proamerički raspoloženi kad su dolazili američki predsjednici, recimo Carter, tu su dolazili od Baše da ga dočekaju, aplaudiraju kod Londona i četnici. A zato što ti to bio prozapadan. Srbi su bili i proamerički i prozapadni. A šta su bili? Pa, ma nije to problem. Problem je što je radila lova od kokaina, odnosno heroina. Ajde da se bre ne foliramo. Kako? Šta su danas džepovi duboke države u Sjedinjenim državama? Postaci oni koji su plaćeni. Plaćani... Pa ja sam bio, pa ti si bio u Americi, sećaš se. Ajde da pričamo o dubokoj državi u Srbiji. Pusti čovjeka da završi. Ajmo o dubokoj državi u Srbiji. Nemoj da pričaš da su Srbi antiamerički posle bombardovanja, da, pa i s pravom. Posle bombardovanja, ali i to kritički. Međutim, znači mi danas samo možemo da procenjujemo da li je racionalno biti s njima ili ne, ali mi smo njih voleli. Nemoj da generalizuješ Srbi. Politika je bitna, jer su nas bombardovali zato što smo bili prozapadno ili zato što smo bili marionetama. Ili zato što su plaćeni od Albanaca. Pa po meni to pitanje. Zbog humanitarne katastrofe na Kosovu. Da čujemo Milana. Ajde, nemoj da ideš na to. Prekilo si gospodina Kojčića da završi misao. Nemoj da svodiš na raspoloženje. Lova je tu radila. Ja pričam o politici. Ja sam čitao jednu insajdersku knjigu jednog od tih američkih činovnika visokih koji su neposredno učestvovali tokom tog rata 99. agresivno Srbiju. I on, u stvari, Scowcroft na početku te knjige kao uvod piše pitanje kosovskih Albanaca i njihovih ljudskih prava povređenih od strane Miloševića nije bilo suštinsko pitanje. Suštinski problem je bilo srpsko nepoćudstvo. Ponašanje Srba potpuno suprotno trendu slobodne i jedinstvene Evrope, šurovanje sa Rusima najreakcionarnijim snagama u Rusiji tokom 90. godina i guranje prsta u oko Amerikancima. Sve to je dovelo do toga da mi pokrenemo akciju protiv Srbije. U stvari smo mi kažnjeni za primjer jer smo se najgore ponašali u Evropi po njihovoj proceni tokom čitavih 90. godina. Znači, to je bio jedan suma sumarum gdje se pokaže drugim nacijama da mora da se poštuje metropola. Da. Da vas pitam, kad već napare i... Da se direktno samo naslonimo kratko. Uvek gost ima prednost. Scowcroft, tako objašnjava. Prije svega, u Sjedinjenim Američkim Državama postoji čitav, da kažem, jedan spektar, diverzitet različitih političkih instituta, mišljenja, univerziteta i tako dalje. Ja dobro znam kako ne razmišljaju. Ne spazi. Mi samo pominjamo Bžežinskog. Ja lično sam razgovarao sa Davidom Sidorskim, koji je bio jedna druga vrsta antipod ovome, ali to se kod nas ne zna. Znači ovako, ne možemo mi da, a posebno ne američka politička misao, da za ceo narod kažemo oni su ovakvi ili su onakvi. Ja se borio protiv Miloševića i ti se borio protiv Miloševića. Ok, jesu svi Srbi bili na Miloševiću strani? Nisu. Nisu čak ni u njegovom SPS-u bili svi u tom smislu onako bez ostatka za Miloševića. Ali je dobar komad Srba bio za Miloševića. Ali su oni ovdje podržavali opoziciju koja nije bila prosrpska, nego dobrim delom izdajnička. Aj Zorane, odgovori sad na ovo. Šta da odgovorim? Nisam ja učesnik u emisije, mi smo zvali goste. A sad nisi učesnik u emisije? Pitam. Kako to da nisu naše srpske nacionalne snage koji bi se borili za srpski nacionalni interes, nego su isključivo podržavali ove druge? To je problem. Šta bi bilo, gospodine Kojčiću, da su 22 godine na današnji dan dosovske vlasti uradile drugačije, pa zadržale one presude od 20 godina robije. Šta bi, gde bi danas bila Srbija? Šta se smeješ? Danas je godišnjica, gospodine Parivodić. Ja ti stvarno misliš da su snage koje je oličavao Milorad Komraku bile prosrpske? Zašto nisu bile prosrpske? Ja si stvarno misliš to? Pazi ovako, znači Milošević. Čekaj, nemojte ja pominješ moje ime. Ja poznajem ljude. SPS koji su bili. Šta nego prosrpske? Ajde, molim. Preću budem proamerički. Pa što smo bili? Što smo ja i on kao nacionalisti bili protiv... Ti si proamerički. Što smo ja i ti kao nacionalisti bili protiv njih i on. Ne, vi ste bili protiv Miloševića. Ali mene, a kako to mene nikad nisu podržali? Ne protiv Miloševića, nego njegove politike. Kako to mene nikad nisu ni pozvali, ni podržali, a potpuno jasno bilo da sam apsolutno demokrata. I to je još nešto. Jedan od najutemeljenih demokrata, porodično, meni su svi robijali zbog toga. Antikomunisti, ali Milan u pravu. Pazi, znači, postoje dve tačke. Ti uporno pokušaš da preskočiš ono što sam ja rekao. Znači, albanski lobi, uglavnom, da kažem, kriminogene strukture, je potplaćivao funkcionere u Sjedinjenim Državama. To nemoj da preskačeš to. A drugo je tačno ovo što Milan kaže, da kod nas, nažalost, elita nije ukapirala da je pao Berlinski zid. Eto, simbolično. Ima tu još jedna stvar. Ovo pitanje koje si ti sad rekao, zašto oni nisu antikomunistički ljude podržali Amerikanci, nego su podržali, ja zovem to komuniste, revizioniste. Zašto? Pa, ti to jako dobro znaš. 70-ih i 80-ih godina, preko Fulbrightovih stipendija, Amerikanci su razbijali komunističke porodice, tako što su deci najviših funkcionera davali stipendije i najperspektivnijim mladim komunističkim kadrovima. Posle stipendije, kad se vrati sa Fulbrightovog programa, čovjek je promenjen. U pozitivnom smislu promenjen, jer je otvorio oči. Pukao mu veliki svet pred očima, opametio se i shvatio da je Tito idiot. Svi oni uglavnom postaju antititoisti i, pošto su i njihovi roditelji bili sa snažnim ideološkim nabojem, taj snažni ideološki naboj je sada, kao što je bio komunizam 40. godine u Španskom građanskom ratu posle rata, oni sa istim tim nabojem se zalažu za ljudska prava i te standardne, da kažemo, kliše, koji su pozitivni, ali kliše. I odjedanput Amerikanci u deci komunista imaju jedan veliki rezervoar vrlo operativnih ljudi koji imaju društveni uticaj jer potiču iz komunističkih porodica, i mi tu koji smo antikomunisti potpuno ostajemo na suvom. Jer mi nemamo taj društveni uticaj, mi nemamo to društveno iskustvo i nas su poklopili revizionisti komunisti. S tim što meni 84. godine kad sam aplicirao za vizu, nisu hteli da daju vizu. Pazi, meni... I to je ona podela. Ljudi, to je ona podela u opoziciji između Mićunovića i, bože, našeg pisca Pekića. To je ta suštinska podela. 5. oktobar je propao Zato što nije suštinski ljudi koji su govorili, većina ljudi koji su govorili, nisu bili građanskog formata, nego su bili ekskomunisti. Tako je. A nama su pojam... To je suština. Izvini, Milane, a nama su pojam građanstva, koji bi trebalo da bude, rekao bih, jedan svetionik na kraju krajeva u političkom i vrednostnom smislu, to su ukrali ovi takozvani građanisti koji veze nemaju sa time. Koji su čak uporno radili protiv srpskih interesa, misleći da je građanstvo mora da bude suprotno nacionalnim interesima. To je jedan jedini interes od Francuske revolucije. To su tako ekskomunisti zamislili. Ovo je... Mi smo i patriote i evropljani i tija. Tako je. Ajmo sada da... Ti kao politički filozof otišao si pomalo u filozofi. Ajmo da zaključimo. Idemo na konkretne političke. Juče su dvojica naših sagovornika dozvoli. Čekaj, juče ja pomenem Parizer, a on meni kaže, jer smo rekli da nećemo o politici. Da pređemo na kavurmu. To je apolitična tema. Jel Vučić majestralno ovo odradio, a opozicija sebi zadala autogol sprdajući se sa ovim sniženjem cena. To je moje mišljenje, hoću da čujem tvoje. Pa meni sve to deluje bizarno. Pa nije, ne obraća se on time tebi, nego onima koji imaju... Mislim, ja se sećam u 6. 7. razredu, mi kupimo doduše ne pola leba, nego četvrt leba. Kiflu i ovo. Pa zavučeš onako ruku, pa izvadiš bez majoneza. Majonez je već bio luksuz. I 100 grama parizera. 100 grama parizera. I onda začepiš da se više najedeš i to je to. Ali mislim da to nije politička tema u Srbiji. Ne bih to iznosio kao politički program da se jede parizera. Što ne pomeneš i plemenku, najjeftinije vino koštalo 560 dinara. Nemojte, budite ozbiljni, hoću da pričamo o politici. Možda to nije, ali nije to kampanja i zar ta kampanja ne pokazuje da idemo ka izborima? O tome hoću da pričam. Pa, ja mislim da pokazuje da idemo ka izborima, da. Da, ja očekujem da će čak biti izbori ili krajem ove godine ili početkom idućeg. To očekujem, da. I uopšte mi nije jasno, iskreno da vam kažem, ja ne razumem, ja ne vidim. Ne bavim se detaljno ko šta kaže iz političkog života, jer nisam impresioniran. Ja zaista ne vidim pokretački narativ u opoziciji. Meni nije jasno zašto toliko ima materijala za opoziciju. Toliko ima materijala. Dragocenog, koji bi mogao biti ubitačan, uopšte ga ne iskorišćavaju. Ali zar ne primećuješ da u principu umjesto da oni daju svoju ponudu političku, oni kukaju. Oni i bave se samo Vučićem, pre svega, koji u Crnoj Gori što se bave Milom pa će da izvise za vladu. Fiksacija na čoveka, a ne nuđenje političkog programa u principu ne daje rezultate. Ja se potpuno s tobom slažem. Ako ti kažeš afera ova, afera ona, ti time uzimaš birače, pokušavaš da uzmeš birače SNS-u, ali ti ne možeš dobiješ birače time što će pričati tuđim aferama. Gledaj, ja sam razgovarao s jednim čovjekom koji je više bio u partijskoj politici od mene i on je meni rekao, ti u Srbiji afirmativnom pričom sa konstruisanjem određenog pozitivnog narativa, kaže, apsolutno ne možeš dobiješ izbor. Ti moraš da ubediš Srbina da... Govorite o opoziciji. Govorim generalno o političkom životu. On meni kaže ovako, da bi ti dobio izbore, ti tog Srbina koji ima brojne probleme, nerešene, pre svega materijalne probleme, moraš da ga ubediš da on nije taj koji je kriv za svoju neimaštinu, nego moraš da mu uperiš prst, on te je pokrao, ovo je lopov, drž lopova i kaže, to ga motiviše, taj negativni impuls ga motiviše i on glasa za tebe koji ćeš da uhapsiš onoga tamo koji je kriv za njegov neuspjeh života. To je jedna teorija. Moja teorija je, kad bih hteo da se bavim politikom, ja bih krenuo sa narativom ovo je srpski autoput. Ovo je put veliki, širok svetao prema uspehu. On je potpuno nedvosmislen. To su ovih 5 principa i mi ćemo to po svaku cenu da isteramo. I mi ćemo Srbiju da nateramo, da isteramo u civilizovani svet, tamo gde je mesto i gde je bila krajem 19. veka i tako dalje. A to znači, to je ponuda. To je ponuda. Znači, ja bih to nazvao autoput, veliki autoput Srbije u normalnost. u normalnost. Ali s druge strane mi ne vidimo. Ali ja ne vidim to. Ja taj narativ uopšte ne vidim opozicija. Drugo, ja vidim da u opoziciji jedan solidan broj njih onako strasno navija za Rusiju u ovoj situaciji, a dokle god to rade, oni sigurno neće doći na vlast u Srbiji, jer smo mi usred NATO-a. Znači, i onda se postaviš pitanje da li se oni uopšte bave politikom ili oni pogoduju SNS-u i da ostane na vlasti. Kako tebi izgleda bliska politička budućnost sa tim izborima? Jako je kompleksno pitanje Vučićeve politike, zato što, da se razumemo, znači on nije jednostavna ličnost. On apsolutno čak i ne podsjeća ni po čemu na ove koji sebe sad pronunciraju kao lidere opozicije. A zašto i ti personalizuju? Pa zato što oni personalizuju. On je u pravu potpuno. Ali kad kažeš Vučićeve politike, što ne kažeš sadašnje politike Srbije, jer oni su na vlasti, imaju većinu, imaju vladu i tako dalje. Zašto ti personalizuju? A zašto nisi govorio u vreme DOS-a, sadašnja politika DOS-a, nego ste ga opet govorili Đinđića ili šta je znam? Ne, baš sam govorio, to je bila politika Srbije. Dok nije ubijen. Ako su u nečemu nezadovoljni, to je sasvim prirodno da ljudi po nečemu budu nezadovoljni, on isto tako ima čitavu jednu gamu rešenja koje su veoma pozitivne. Dakle, ajde ovako. Pusti to. Ja pitam opoziciju. Čim je pozitivno, ono sprekida. Nema dijaloga. Pričamo o opoziciji. Naravno, pričamo o opoziciji. U čemu se razlika opozicija? Izvini. Jel kaže Kosovo je deo Srbije? Ne bavi se uopšte pitanje. Jel kaže većina opozicije ne treba uvesti sankcije Rusiju? U čemu se oni razlikuju od onoga što je državna politika? To je jedan deo opozicije, a onaj drugi deo opozicije koji sebe naziva kao prozapadnu opoziciju, on se uopšte ne bavi nacionalnim pitanjima. Znači, nema nikakav kredibilitet da se obrati glasačkom telu. Baš briga, ne postavljaju pitanje ni Kurtija, ni Murtija, mislim ničega, jednostavno ničega. Samo da sruše Vučića, slažem. E sad ima jedna stvar. Prvo, vidi, em su neobrazovani. Izvini, pre neki dan Vesna peše da li je to autentično, nije pomene džiber. Pa mislim, što kaže Čkaljan, da se ne vređamo, ali neću da vređam, ali jedan od tih lidera ne da liči na džibera, nego bukvalno onog izvedenog iz jarka mrtvog pijana. Pri tome je ona našla da napala Đokovića. Pazi, čoveka koji bolje govori španski, engleski, francuski, nego što govori srpski. Dobro, ali šta ako je zapadna opozicija kaže, mi vodimo najpatriotskiju politiku. Gledaj, pusti me da završim četiri rečenice, pusti me da završim četiri rečenice, kao što njega pustiš. Mislim, primećujem neku malu toleranciju prijavljavom, a da on jasno izvoli. Ajde, evo se šališ. 92. 93. godina, ja opozicija, naravno, uređivao sam i pokrenuo časopis Država, koji govori o najvećem pojmu za život jednog naroda, najvrednijom. I tad isto, ja bio nezadovoljnom tom opozicijom. Vidim ja da to smuti pa prospi i da to neko kontroliše sa strane. I plaća i tako dalje. I ja tad napišem tekst. Konkurs za novu opoziciju. Danas, da sam ja opoziciono raspoložen, ja bih isto raspisao konkurs za novu opoziciju. Ovi ne predstavljaju nikoga i ništa. A zašto je za mene opozicija bitna? Kao neko ko je ubeđeni demokratom, opozicija bi trebala upravo da daje ili bolje predloge ili da kritikuje vlast tamo gde treba kritikovati, a ne da govori ja ga mrzim. Pa dobro, mrziš ga iz raznih razloga se ljudi mrze. Mogu da budu fiktivni, izmišljeni, zato što mrziš sebe. Pa projektuješ tu mržnju na njega. Ali kad pogledate ovako, znači sveukupno kad se gleda ekonomska politika, kulturna politika, razvojna politika, evo ovako, da li je za vreme Vučića, na primjer, organizovana izložba, baš sam malo pre kad smo dolazili to Milanu... Završavamo. Evo, jer su doveli Marinu Abramović, koja je svetska zvezda. Ja nisam ljubitelj te umetnosti, ali to je bio događaj epohe od 2000. godine pa na ovamo. Jer su otvoreni putevi. Evo, da drugi put pomenem tu moju čerku. Kako ide Sokol? Pa to je, kaže, jedno uživanje. Koliko je pute, šta je sve urađeno? Sa druge strane, uprkos najtežim okolnostima, gdje nam stalno prete, ako ne uvedete sankcije, Rusiji mrtvi ste, gotovi ste, a viš da on pliva. Znači, on je rasni političar. Moramo da završavamo. Ja u opoziciji, ono, Vučiću, ali dobro. Hvala vam. Ali nije ovo panegirik, čoveče. Ovdje su u pitanju principi. Ja sam teo da ti kritikuješ opoziciju, a ne da pališ Vučića. A previše si vremena uzeti nego gosti. Zahvaljujemo, poštovani gledaoci. Samo da kažemo, ostanite uz nas.